Danas vas vodimo na putovanje u zeleno srce Istre, gdje se nedaleko Motovuna i Grožnjana smjestila nova ljepotica iz naše kolekcije. Riječ je o vili s maslinikom i bazenom, koja predstavlja pravi mali raj na zemlji za sve one željne mirnog života u tihom i očaravajućem prirodnom okruženju. Ova vila, izgrađena 2017. godine, nalazi se na idiličnoj lokaciji s koje se proteže fantastičan pogled na bajkoviti Motovun i dolinu Mirne. Prizemlje glavne kuće obuhvaća dnevni boravak, kuhinju s blagavaonicom, kupaonicu, WC, vešeraj te 2 spavaće sobe. Interijer kuće je obogaćen ručno rađenim namještajem od punog drva. Na katu se nalazi spavaća soba s kupaonicom i garderobom. Iz dnevnog boravka se izlazi na natkrivenu terasu, koja poziva na boravak na otvorenom zraku tokom toplih dana i uživanje u pogledu na maslinik i opuštajuće nijanse zelenila okolne prirode. Prizemna kuća pored bazena se sastoji od toplog dnevnog boravka, blagavaonice i kuhinje s kaminom, spavaće sobe, kupaonice i terase. Vrt površine veće od 2400 četvornih metara, krasi mediteransko bilje i 36 maslina, od kojih 2 imaju po 300 godina, dok su ostale stare oko 40-ak. Bazen površine 63 četvornih metara je pogodan za plivanje te za opuštanje u plićoj vodi sa masažnim laznicama. Ukoliko i vi imate nekretninu na prodaju, slobodno nas nazovite. Naš kontakt možete pronaći na linku ispod. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro.